zahtjev i na zamolbu da predstavim knjigu monsinjora Jura Batelja o nadbiskupu Stepincu, organiziram ovu konferenciju koja će uključiti i izlaganja poznati povjesničara i gospodina Robina Harrisa, gospođa Esther Gitman. Imat ćemo isto tako i uvodni govor od predstavnika nuncijature u Briselu. I to je jedan pregled i svjedočanstvo onome što se je dešavalo i što su u stvari nedoumice vezane za jedan dosta loš i jednostran pristup životu i radu i svjedočanstvu vjere pokojnog blaženog Stepinca, koji je za Hrvate svetac, mada on još to nije proglašen zvanično, od Katoličke crkve, koja je taj proces beatifikacije je zbog kontroverznih priča koje su povodom samog čina proglašenja svecem došla sa strane pravoslavne crkve i od strane Srbije, na neki način usporile taj proces u trenutku kada je Sveta Stolica željela se približiti više pravoslavlju i više ruskoj crkvi. Tako da u tim godinama i u tim trenucima to je na neki način smatrano kao kompliciran moment, a nije se gledalo koliko je to odjeknulo loše među Hrvatima, među katolicima i koliko je u stvari samo činjenica da svjedočanstvo vjere, nade i svetosti pokojnog blaženog Stepinca i šta on znači kao simbol među Hrvatima, katolicima i svim onima kojima je pomogao. Ja sam kroz svoj rad u Europskom parlamentu bila i potpisnica i zagovornica osuđivanja i zločina koji su svi totalitarni režimi činili, znači od fašizma, nacizma do komunizma, ali mi taj proces koji još ovdje nije završen, znači proces samog shvatanja i razumijevanja koliko su duboke rane koje je komunizam ostavio traga u zemljama poput bivše Jugoslavije i poput bivšeg Sovjetskog saveza, taj proces nije završen jer u zapadnoj Europi je dosta često idealiziran i nekada mi se čini među ekstremnom ljevicom i u stvari među ljevicom i nekim grupacijama ovdje u Europskom parlamentu da još uvijek moramo trpiti i plaćati zato što smo uništili njihov san koji je bio idealiziran. Znači, Sartre je nekada morao imati u 60. godine imao velike okršaje da prizna da je postojao gulag, ali ovdje ljevica još uvijek ne može da prizna da je Jugoslavija imala svoje zločine i da se ti zločini i ta blaćenje, uništavanje karaktera ostavili duboke posljedice u društvu i zemljama bivše Jugoslavije i laži koje su predočene. Osobno iz moje obitelji, znači ja sam znam vrlo dobro ta svjedočanstva o biskupu Čuli u Mostaru koji je bio isto tako uhićen i bio je u zatvoru radi svog neželjenja, znači se odvojiti od Svete Stolice. Mi vidimo da taj proces Kina radi prema Katoličkoj crkvi, znači proces koji su radili tada bivša Jugoslavija, želeći odvojiti znači svećenstvo od Svete Stolice i uticati na izbor biskupa. I to su ti procesi koji su u tom trenutku komunistički režim je lažno optuživao i davao je, čak i izvodio i lažne svjedoke i bila su lažna svjedočanstva, ali proces rehabilitacije, znači proces raščišćavanja tog uništavanja karaktera nikad nije pokrenut niti u Europi, niti kod nas i još uvijek se širi taj jedan lažni dojam da je bilo sve idealno, međutim ljudi imaju duboke rane zbog toga što je učinjeno i zbog laži koje su nanesene.
ali mislim, ja sam prije svega katolik, kršćanin i vjerujem da će nas istina svi osloboditi i postiće da se taj proces pomirenja što prije završi. Pa evo, znači, vidjela sam da je dao priopćenje. Ja se sjećam gospodina Dačića kada je pričao anegdotu o njegovim službama državne bezbjednosti koje su se prerušavali u fratre i radili ispovjedi po Međugorju, u početku Međugorja. Tako da ja bi to odgovorila samo na blago, nasmijala bi se na te njegove primjedbe i rekla da svak treba počistiti za svoj, ispred svojih vrata ono što je loše činjeno i ono što je, znači, ja se ne bi miješala ni u čiju crkvu, ni u čiju vjeru, ni u čiju povijest.